Iako su mnogi poslušali savjete policije te izbjegli gužvu iskoristivši jučerašnji dan te vikend za obilazak grobova uoči Dana svih svetih, i danas je osječka groblja posjetio veliki broj građana. S tugom u srcu prisjetili su se svojih roditelja, prijatelja, rodbine i svih drugih koji više nisu s njima. Danas obilazimo grobove naših najmilijih, naravno nije to jedini dan koji obilazimo, nego i tijekom godine, ali ovo stvarno posebno svečano. I drago mi je da se svi ljudi ovako skupe i odaju počast svojim najmilijima. Jeste vi iz Osijeka, koga ste došli? Jesam iz Osijeka, došla sam svoju baku i djedu ovdje, obično na groblje. Sjećanje na naše mrtve. Sjećanje na dan kad ćemo i mi jednog dana se pridružiti njima. I tako. To je za nas, ne samo za katolike, to je za sav svijet jedan i vesel trenutak, zato što možemo obići svoje najmilije. Na to uzmano prisjetimo se svih lijepih trenutaka njih i to, i nekim Bog da pokoj vječni. Sad idemo na Centralno, pa na Novogradsko, pa na Donjogradsko, nažalost svakdje ih imamo i tako. I tata je svježe sad ove godine. Tužno, tmurno koji ovaj dan, ali eto, svečano. Opet na neki način, odajemo im počas, mislim. Tako, dan je takav kakav je, jel? Baš se komentiramo kako baš i nebo i ti oblaci, to su umorno vrijeme. Ali eto tako, život ide dalje. Puno imam tu moj najdraži. Eto, kažem, sad mi suprug umro i teško jako. I tu sam jako dugo na Aninom groblju, već jako. Tako da vam kažem da te dan, mislim, ne samo mene, nego svima, ne, mislim da je tužan. A nek počivaju na Božjem imenu. Današnji dan znači poštovanje svojih pokojnika, odati im počast i pokoj vječni iz koju molitvicu za spasenje duša i tako, katolički običaj. Došli smo posjetiti naše najmilije, naše prijatelje, prisjetiti se lijepih dana koje smo imali zajedno i tako, obilježiti. Što za vas znači Dan svih svetih? Sjećanje. Sjećanje i radost i tuga i bol i sve skupa, sve zajedno. Osim što su zapalili svijeće i položili cvijeće na posljednjim počivalištima svojih najmilijih, mnogi su danas svijeće zapalili i na središnjim križevima na grobljima u znak spomena na sve one čije grobove nisu mogli posjetiti. Zapalila sam za sve koje poznam, a ne prebivaju ovdje na ovom groblju. I naše branitelje i za sve pokojnike. Danas sam ovdje zapalila za ujaka Ujnu, jednog prijatelja, a sad sam ovdje za sve duše za koje se ima ko pomoliti ili nema. I zapalila im, danas je tako i svi su zaslužili danas da im se neko sjeti. Za mene znači jako mnogo. I se prisjećam svih koji su umrli prije mene. I zahvaljujem i palim svijeću uvijek na taj dan. Inače, svetkovina svih svetih počela se obilježavati u 4. stoljeću kada je katolička crkva jedan dan u godini izabrala za slavlje svih svetih mučenika. Kako je njihov broj rastao, postalo ih je nemoguće sve nabrojiti, pa je crkva mnoge od njih razvrstala u svoj kalendar slaveći njihov spomendan u određeni datum. S godinama se u europskim katoličkim zemljama proširio običaj da se vjernici na taj dan prisjećaju i svojih preminulih. Dušni se dan 2. studenog počeo obilježavati u 11. stoljeću.